Dobro, možete se vratiti na svoja mjesta, da se puno ne razbijemo. Dakle, već zadnjih nekoliko susreta, 4, 5, 6, 7, govorimo malo o grijesima i posljedicama grijeha na početku, onda malo kroz grijehe rodoslovlja, kroz grijehe obitelji, kroz Sveto pismo, pa malo je bilo o ispovjedi, ispitu savjesti, o pokori za grijehe, o zadovoljštini za grijehe. Pa smo krenuli po Božjim zapovjedima, onda je Lordan držao prvu Božju zapovjed, pa onda poslije Darko drugu, treću, petu, ispala mu je, još sedma mu je ostala, osma, osmu je držao, da, još jedna ostala. Tako da, evo, danas ćemo još probati tri, četiri što su ostale. Znači, Božje zapovjedi, a kad govorimo o Božjim zapovjedima, govorimo iz razloga da bi mogli prepoznati gdje mi to kršimo, te Božje zapovjede. Kad god kažemo da se krše Božje zapovjede, dakle, pričamo o grijehu. A kad pričamo o grijehu, ljudi ne vole slušati o grijehu. Ne žele slušati o grijehu. Zašto ne žele? Pa zato što većina ljudi naginje toj oholosti, svi mi u biti naginjemo toj oholosti i taštini. Šta to znači? To znači da držimo sebe boljima nego što jesmo u stvarnosti, a taština znači da želimo da nas i drugi drže boljima nego što mi stvarno jesmo. A Bog je onaj koji proniče naša srca i on točno vidi kakav si. Točno vidi kakav si. Pred njegovim očima si gol. Ništa nije sakriveno. Znači ništa nije sakriveno. Velika je zamka đavolska to što mi se bojimo govoriti o grijesima i borimo priznavati svoje grijehe. Zašto? Zato što đavo upravo preko grijeha ima pristup našim životima, preko grijeha sije razdor u naše živote, preko grijeha sije smrt u naše živote, preko grijeha nas odvaja od Boga koji je jedino dobro, istinsko dobro, uzrok naše sreće, našeg mira, naše punine, našeg smisla. A svaki grijeh nas na neki način odvaja od Boga. I što smo dalje, što smo više grešni, to smo dalje od Boga. Što smo dalje od Boga, to smo više u tuzi, u manjem miru, u manjoj ljubavi, u manjem smislu, odnosno u većem besmislu života. Zato đavo ne voli nikako da se govori o grijehu. Zašto? Zato što Bogu nije problem tvoj grijeh. Znači, Bog je riješio probleme grijeha. Smrću svoga sina na križu otkupljen je svaki grijeh. Koliko god velik bio, koliko ih god bilo, već sam jedan put pričao za to, mnogi sumljaju to Božje milosrđe, misle, pa ali ja sam toliko grijeha napravio i tako su veliki grijesi. To uopće nije problem. Zašto? Zato što je Božje milosrđe dovoljno i Kristova krv i žrtva na križu je dovoljna da pokrije ne samo sve tvoje grijehe koje si učinio, nego i koje ćeš učiniti. I ne samo ti, nego cijela tvoja obitelj. I ne samo cijela tvoja obitelj, nego cijeli tvoj rod. I ne samo cijeli tvoj rod, nego svi rodovi koji su na ovome svijetu. I ne samo svi rodovi koji su na ovom svijetu, nego svi rodovi koji su bili i koji će biti. Znači, sva ta sila grijeha usporedbi s Božim milosrđem je ništa. Ko zrno pijeska na tezulji. Ništa. Božje milosrđe neiscrpno veće od toga i pokriva sve grijehe. Tako da, Bogu nije problem taj grijeh. Ali problem je druga stvar. Problem je ako mi grijeh ne priznamo. Problem je ako mi grijeh ne ispovjedimo. Onda je tu problem. Onda je tu Božja svemogućnost nemoćna. Božje milosrđe zatvorena su mu vrata. I ne propadaju ljudi zbog toga i ne završavaju u vječnoj smrti zbog toga što nije falilo je malo Božjeg milosrđa. Nego jednostavno bila su zatvorena vrata, zatvoreno srce koje nije moglo primiti Božje milosrđe. Ako zamislimo ovu kuću, znači u sred bijela dana, kad je zvizdan, kad je sunce, i zamislimo da su ovi prozori zatvoreni hermetički sa nekakvim škurama, nikakvo svjetlo ne bi prodrlo ovdje. Ne zato što vanka nije svjetlo, nego zato što nije otvoreno da uđe svjetlo. Tako je to Božje milosrđe koliko god je, koliko god može otkupiti sve grijehe, ako je naše srce zatvoreno za Božje milosrđe, ne možemo ga primiti. Ono je izvan nas, ne može prodriti u nas.
Kako otvaramo to srce da u Božje milosrđe dođe? Pa pokajanjem i ispovijedi. A šta ćeš ispovjediti? Pa nemam ja grijeha. E, pa zato je potrebno pričati o grijesima, da ti spoznaš koji su tvoji grijesi. Jer bez obzira ti spoznao, ne spoznao, grijeh ima svoju posljedicu. On te razara. Uopće nije bitno jesi li ti sad recimo svjestan da pušenje tebi škodi. Ti pušiš i tebi pušenje škodi. Uništava tvoje zdravlje. Ti nisi završio medicinu da bi točno znao koliko šta nisi, ali činiš ono što uništava. Isto tako, jesi li svjestan, nisi li svjestan da je hrana pokvarena. Ti je jedeš, ona ti kvari želudac. Znači, tako i grijeh. Bez obzira koliko ste vi svjesni koliko je to strašno, činiš grijeh i oddaljavaš se od Boga. Kako se udaljavaš od Boga? Udaljavaš se od izvora života. Ideš sve više u smrt, sve više si u smrti. Zato je potrebno pričati o grijesima i potrebno je slušati o grijesima, ali ne na način, sad će se razotkriti neki grijeh. Pa baš se treba razotkriti neki grijeh. Zašto? Zato što taj grijeh ima svoju posljedicu. Možda zbog tvog grijeha pati tvoj brak. Možda zbog tvog grijeha pati tvoji međuljudski odnosi. Možda zbog tvog grijeha pate tvoje financije i posao. Možda zbog tvog grijeha pate tvoja djeca. Ili neštima nešto u brakovima, u obiteljima, u rodu, u zdravlju, sve. Kao posljedica grijeha. I neštima. A ti ne znaš zašto neštima. I onda ti se prokaže, ukaže ti se na taj grijeh. I onda ti kažeš, da. To je taj grijeh. Ali ne da bi te Bog ponizio, jer te Bog vidi i znate kakav, nego da bi ti spoznao grijeh, da bi ga ispovjedio, da možeš onda primiti milosrđe. Te Bog može otkupiti od posljedica tog grijeha. Da možeš ući u život, da možeš ući u blagoslov, da možeš ući u ono što je on, u njegovu volju, u ono, njegov plan, njegov naum. Jer nas grijeh izbija iz njegova plana. Evo, prva zapovjed koju ćemo govoriti je četvrta. Kaže, poštuj oca svog i majku svoju da imadneš dug život na zemlji koji ti dade Jahve Bog tvoj. Da imadneš dug život na zemlji. U Efežanima kaže, djeco, slušajte svoje roditelje u Gospodinu jer je to pravedno. I onda kaže, poštuj oca svoga i majku. To je prva zapovjed s obećanjem da ti dobro bude i da dugo živiš na zemlji. Znači, to je zapovjed sa obećanjem. Odnosno sa uvjetom. I sad vi niste zadovoljni svojim životom. Nisi zadovoljan kako ti živiš. Kako stojiš? Zapoštuj oca svoga i majku. Eto ti uvjeta. Odmah vidiš kako stojiš. Poštuješ li oca svoga i majku? Pa ne poštujem baš. Pa šta se onda čudi šta ti se događa? Jer to uvjet. Poštuj oca svoga i majku. Čuvanje Božjih zapovjedi je uvjet da Bog bude u vašoj sredini. Govorili smo već na drugi, nećemo se sad ponavljati. Dakle, grijeh izbacuje Boga iz tvoje sredine, iz područja tvog života. Naš život je kompleksan, ima puno sitnih dijelova. Grijeh koji činiš između sebe i osobe izbacuje Boga među vama. Kad Bog nije među vama, onda nema tu blagoslova, nema tu ljubavi, nema tu mira, nema tu zajedništva, nema ničega. Jer smo izbacili Boga. A kad vršimo Božje zapovjedi u odnosu prema toj osobi, onda je Bog tu, u našoj sredini. I onda tu ima blagoslova, onda tu ima plodnosti, onda tu ima zajedništva, jedinstva, ljubavi, praštanja, svega. Jer sve to je u Bogu. Kad Boga izbijemo iz tog područja, nema Boga. Kad nema Boga, nema života. Onda dolazi smrt, onda dolazi razaranja, onda dolazi razdor i svi neredi koji dolaze kad Bog izađe. I tako je u svakom području. Izbijte ga iz svojih para, vidjet ćete nered u parama. Izbijte ga iz svojih obitelji, vidjet ćete nered u svojim obiteljima. Izbijte ga iz svog posla, vidjet ćete nered u svom poslu. Iz kojeg god područja vašeg života izbijete Boga, odnosno prekršite njegove zapovjedi, jer to je uvjet njegova bivanja u tebi. Tu ti svoju slobodnu volju očituješ. Tu se ti slobodno odlučuješ, Bože, želim tvojim putevima. Želim biti tvoj. Kaže Isus, ako me ko ljubi, čuvat će moj zapovjed. I ako ljubiš Isusa, čuvat ćeš njegovu zapovjed. Njegova zapovjed poštuje oca i majku. Ako ne poštuješ oca i majku, ovo što ti se događa u životu, kaže da ti dobro bude i da dugo živiš, zaboravi, ne može. Ne može Bog prebivati tu. Međutim, šta znači poštuj oca i majku? Poštuj oca i majku. Kaže na drugom mjestu, idemo dalje, imamo još.
Te reče Bog, poštuj oca i majku, i tko prokune oca ili majku smrću, neka se kazni. Vidite kako je opasno to biti u razdoru s ocom i majkom. S jedne strane, kaže, ko prokune oca i majku smrću, neka se kazni. To je bio zakon u Izraelu. Znači, ko što je ko opsuje Boga pred svjedocima, smrću se kazni. Ti je tako isto snažno, ko prokune oca i majku smrću, neka se kazni. U Sirahu malo podobnije objašnjava šta to znači dužnosti prema roditeljima. Kaže, djeco, slušajte me, oca svoga, i radite tako da se spasite, jer Gospod slavi oca u djeci njegovoj i učvršćuje pravo majke nad sinovima njezini. Kaže, tko štuje oca, okajava grijehe svoje, i tko časti majku svoju, sabire blago. Tko štuje oca, radovat će se sa svoje djece i bit će uslišen dan molitve. Znači, ko štuje oca, okajava grijehe. Poštovanje prema ocu donosi kao okajavanje grijeha. To je jedna stvar. Kaže, tko časti majku svoju, sabire blago. I onda ovdje kaže, tko štuje oca, radovat će se sa svoje djece. Neštima vam odnos sa vašom djecom. Opet vidiš kako je bio tvoj odnos sa ocom. Jer kaže, ko štuje oca, radovat će se sa svoje djece. Ne možeš biti prema ocu nikakav, prema majci nikako i očekiva da ćeš sa djecom biti. Ne ide to tako. Uvjetovano je Božja zapovjed. Ako je vršiš, Bog će biti u toj sredini, sve ćeš imati. Ako je ne vršiš, odričeš se Boga. Mada možda nisi svjestan, ali jednostavno Bog nema pristup u tvom životu. Ne može se boriti za tebe. Ne može to držati pod svojom vlašću, pod svojom kontrolom. Zato je spasonosno čuti ovo. Da bi rekao, stvarno nisam bio prema svom ocu i prema majci. Gospodine, kajem se odričem, od sada ću poštovati. I onda će te Bog otkupiti od tog grijeha. Onda će to razoreno zajedništvo obnoviti. I onda ono što ti je bilo kao posljedica tog odnosa sa majkom i ocom će biti obnovljeno u tvom životu. Bez toga ne može, to je uzrok. I ne možemo mi moliti Boga, Bože, molim te, spasi moju obitelj, ako je uzrok što si prokunio oca i majku ili što ne poštuješ oca i majku. Ne može spasiti dok ti to ne promijeniš. A po tvojim molitvama može ti samo dati da čuješ, a vidiš, to je to, pa da povežeš, pa da se pokaješ, da ispovjediš, pa da prikažeš pokor za svoje grijehe, pa da Bog može doći, pa da onda on to može obnoviti. Kaže dalje, bit će uslišen u dan molitve svoje. Tko časti oca svojega, dugo živi, tko čini radost majke svojoj, sluša Gospoda. On služi roditeljima svojim kao svojim gospodarima. Kaže, sine moj, riječju i djelom štuj oca svoga, da te od njega stigne blagoslov. Jer blagoslov očev učvršćuje kuću djeci. Blagoslov očev učvršćuje kuću djeci. Očevi, slušajte dobro, učvršćujete kuću svoje djece. Djeco, isto slušajte dobro. Kaže, štuj ga i riječju djelom ili učvršćuješ kuću svoju. A majčina kletva, temelje im ruši. Temelje ruši kući djece, majčina kletva, koja je izrečena u ojađenosti, u tuzi, u nepoštovanju prema njoj. Izrečena i rušiti temelje kuće. I ti se pitaš kako ne može, kako ne ide naprijed. Evo kako ne ide naprijed. Majčina kletva temelje im ruši. Ne traži časti i sramote oca svojega, jer ti očeva sramota nije na čast. Jer čovjeku dolazi čast od počasti oca njegova, prezrena majka sramota je djeci. Kaže dalje, sine moj, pomozi oca svoga u starosti. I ne žalosti ga za života njegova. Ako mu i razum klone, budi blag s njime i ne grdi ga ti koji si u punoj snazi, jer ne zaboravlja se milost prema ocu, već se uračunava u oprost grijeha. Opet, vidite kako oprost grijeha dosta dobijate preko onoga kako se odnosite prema ocu. I kaže, kad? U starosti kad mu razum klone. Danas, u starosti kad mu razum klone, strpaju ga u dom i riješio se oca. A šta ćemo sa oprostom grijeha? A šta ćemo s blagoslovom koji učvršćuje kuću? A šta ćemo s ovim? Izgubili smo to, jer nismo poštivali svoga oca.
U danima tvoje nevolje, Gospod, ćete se sjetiti kao što se led topi na suncu, tako će se iskopnjeti tvoji grijesi. Od huljitelja nije bolji tko prezire oca i Gospod proklinje onoga koji vrijeđa majku. Evo, gledajte kako moramo paziti na svoje očeve. Mi smo ovdje i očevi i sinovi smo. Tako da gledajte, ja sam istovremeno i otac i sin. Imam svoga oca koji je još živ, a i otac sam svojim čerima. Tako da i vi ste isto, ako su vam očevi živi, odmah gledajte kakva je tvoja pozicija kao sina i kakva je tvoja pozicija kao oca. Ili kakva je tvoja pozicija kao čeri i kakva je tvoja pozicija kao majke. Jer smo neki u duplim ulogama. Ne ono sad ovdje kaže poštuj oca i majku i onda ja sad, ha čeri jeste čuli, poštuj daš. Ali tu je moj otac i majka. A to, a ne znam baš to, nije, to mi ne paše baš. Ne, nego u oba smjera. Bog nije pristran, ne mogu ja sad tražiti, e čeri, kako ti to mene ne poštuješ? A ne možeš samo reći, a kako ti poštuješ svoga majku i oca? Znači, poštovanje prema ocu i majke, poštovanje djece prema, i vi koji ste u duplim ulogama, oba dva gledajte, oba dva da bude to blagoslov. Međutim, imamo dalje, poštuj oca i majku, kaže, tko god se dakle prizna mojim pred ljudima, priznat ću se ja njegovim pred ocem koji je na nebesima. A tko se odreče mene pred ljudima, odreću se ja njega pred svojim ocem koji je na nebesima. Ne mislite da sam došao mir donijeti na zemlju? Ne, nisam došao donijeti mir, nego mač. Da došao sam rastaviti čovjeka od oca njegove, kćer od majke njezine i snahu od sve krve njezine. I neprijatelj će čovjeku biti ukućan njegovim. Šta je sad ovo? Ovdje kaže poštuj oca i majku, a ovdje kaže došao sam rastaviti oca njegova i kćer, čovjeka od oca njegova i kćer od majke njezine. Da li su to nasuprotne zapovjedi? Izgledaju kao nasuprotne, ali nisu nasuprotne. Šta to znači? Idemo dalje. Tko ljubi oca ili majku više nego mene, nije mene dostojan, kaže Isus. Tko ljubi sina i kćer više nego mene, nije mene dostojan. Tko ne uzme svoga križa i ne pođe za mnom, nije mene dostojan. Tko nađe svoj život, izgubit će ga, a tko izgubi svoj život poradi mene, naći će ga. Šta je sad ovo? Vamo poštuju oca i majku, a vamo, kaže, došao sam rastaviti oca i majku. Šta to znači? Poštovanje oca i majke, znači ono kako piše u Sirahu, poštuj ga riječi i djelom, ali nikad nemoj dopustiti da ako se tvoja majka i tvoj otac protivi tome, da ideš nedjeljom na misu, da čitaš Bibliju, da se ispovjedaš, da moliš, nikada nemoj dopustiti da onda ti kažeš, ajde dobro, moj otac i majka to su rekli, ja to neću raditi. Zašto? Zato što onda ti kažeš, ti ljubiš oca ili majku više nego Isusa. I onda ga nisi dostojan. Kad ovdje govori poštuj oca i majku, nekako se misli i normalno i prirodno je da su otac i majka ti koji su vjernici, a da su djeca ti koji ih tek treba učiti vjeri. Međutim, dosta je čest slučaj i taj da su otac i majka bezbožni. A da je sin doživio obraćenje, da je ćer doživjela obraćenje i došla je kući sa tim žarom i došli su progoni u tu kuću. Šta ti stalno moliš? Šta ti stalno ideš u crkve? Šta si ovo, šta si ono? I kako se tu ponašat? Evo kako se tu ponašat. Tko ljubi oca i majku više mene, nije mene dostojan. Ali to je križ. Ali kaže Isus, ali tko ne uzme svog križa i ne pođe sa mnom, nije mene dostojan. Šta to znači? Rećeš, ja ću imati, slušaj, boli me, briga što vi kažete, ne zanima me, ja idem, ja sam upoznao Isusa. A nećeš tako reći, nego majko i oče, ja vas poštujem i neću ništa reći protiv vas. Ali Isus je na prvom mjestu u mom životu. Ja, ako moram birati između vas i njega, izabirem njega. Ili ga ne izabireš, ali kaže, tko nađe svoj život, onaj koji neće izabrati, aj dobro, se mater čača ne ljuti, neću ići na misu, neću ovo, živit ću bezbožno, izlazit ću. Jel ima takvih slučajeva? I vjerujem da ste svi vi iskusili to, možda ne od oca i majke, ali možda od muža, možda od žene, možda od rodbine, možda kad vam se dogodi na novorođenje, to se primijeti i onda počnemo progoni. I šta ćete onda? Hoćete podleći tim progonima i prestati ići i prestati se moliti, prestati živjeti pobožno i pobožijem da se on ne bi ljutil. Ali kaže Isus, nisi me onda dostojan. Ti me nisi dostojan. Ti ne uzimaš svog križa i ne ideš za mnom. Tko nađe svoj život, izgubit će ga. Našao si svoj život. Ok, vratio si svoj život. Ali ćeš ga izgubiti. A kaže, čak i onaj koga izgubi poradi mene naći će ga. Čak i da vas ubiju zbog toga.
Našao si život vječni, a neće vas ubiti. Malo će vas progoniti, malo će vas gledati sa strane, malo će vas podsmjehivati će vam se, rugat će vam se, izrugivati, dišpete će vam činiti ili nešto. Ali šta je to za kraljevstvo nebesko? Šta je to za vječni život? Ništa. Tako da nemojte, znači, poštuj oca i majku, sve što materi čače kaže, to je zakon. Nije. Samo ono što Isus kaže, to je zakon. Ali ako se oni ne slažu s tim, ako imaju drugčije opet poštovanje. Po njemu si život dobio. Poštuj to. Ali to ne znači da moraš slušati sve što on kaže. Kad si dijete, on će te poslati, ide u školu, nemoj ići u školu, donesi ovo. Sve moraš slušati. A kad si odrasla osoba, pa ne moraš sve slušati. Trebaš ga poštovati. Ali to ne znači da ga moraš u svemu slušati. Zašto? Pa zato što si ti sad odrasla osoba, više nisi dijete. I možeš funkcionirati sam. Pogotovo kad se... oženite. Onda postoji drugo poštivanje oca i majka. On odgovori, zar niste čitali, stvoritelj od početka muško i žensko stvori ih i reče, stoga će čovjek ostaviti oca i majku. Poštuje oca i majku, a sad će ostaviti oca i majku, da prione za svoju ženu i dvoje njih bit će jedno tijelo. Tako više nisu dvoje nego jedno tijelo. Što dakle, Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. Mnogi grijesi su na tom području, jer znamo da trebamo poštovati oca i majku. Ali poštuj oca i majku. Ali nemoj dopuštati da ti se miješaju brak. Da pravi razdor između tebe i žene. Zašto? Zato što ulaziš u ovo što dakle Bog združi. A kaže njih dvoje će biti jedno tijelo. I onda ulaziš u ovo što Bog združi i čovjek neka ne rastavlja. Protiviš se dijelu Božjem. Ako je tvoje dijete sklopilo valjan sakrament braka. Sve što radiš protiv tog braka. Ti se protiviš dijelu Božjem. Ako majko i očevi koje ste imate, udali ste čeri, oženili ste sinove, pazite da ne upadnete u ovo. I nemoj reći, moj me sin više ne poštiva, zašto? A zato što je sa svojom ženom, mene više ništa ne sluša. To ne znači da te ne poštiva. A i isti sin ili čeri koji se oženio, nemoj se reći, imam ja sad svoju ženu, boli me briga za vas, jer to ne poštuješ svoga oca. Znači, nemojte upasti u te zamke. Moram sve kako čača i mater kažu. Ženo, ti nemaš pravo glasa. A nemojte im reći, sad ja imam svoju ženu, boli me briga za čaču i mater. Nego bolite briga za čaču i mater. Dužan si im pomoć, dužan si biti kraj njih, ako im je u potrebi. Ali ne da imaju vlast nad tobom. Ne da imaju kontrolu nad tobom. I mnogi brakovi su razbijeni upravo zbog toga. Što niti mladi to nisu skužili, pa su udarili bahato, pa su nisu poštovali oca i majku, pa im se razrušila kuća. A i mnogi stari su htjeli držati kontrolu nad mladima, pa su im razorili obitelj. Tako da evo, budete oprezni s jedne i s druge strane i to su zapovjedi Božje. Po njima Bog je prisutan ili nije prisutan. Ako ih vršiš prisutan i ako nije prisutan. A ovdje se tiče obiteljskih odnosa, a to je naš život. To je naš staleški poziv. U obitelji smo najviše i obiteljima najčešće neštima. Zašto? Pa evo jedne zapovjedi koja jako, kad bi sad spoznali kako stojite s tim, kad bi to ispovjedili, došlo bi veliko olakšanje u vaše obitelji. A sad su tereti grijeha i međusobni odnosi između muža i žene zbog ove zapovjedi. Između snahe i sve krve zbog ove zapovjedi. Između oca i sina zbog ove zapovjedi. Između čeri i oca i majke zbog ove zapovjedi. Zato ovo nek vam bude sad otkriće područja i uzroka problema u vašem životu. A ne da ono, ajme, bolje da nisam ovo čuo. Nije, nego bolje da si čuo. Jer to ćeš sad ispovjediti i Bog će te otkupiti od toga i onda će se obnoviti brak i tvoj i tvoje djece i to. A ako ne ispovjediš to, nego moliš da se brak djece poravna, neće se poravna. Zašto? Zato što je to uzrok toga. Dobro, to je što se tiče četvrte Božje zapovjedi. Šesta je, ne sagriješi bludno. Ne sagriješi bludno. Evo, izvadili smo, nećemo se puno zadržavati. Znači, na obiteljskoj zajednici smo obradili dva susreta. Bludnost, ako možete poslušati. Samo kratko iz katekizma. 2, 3, 5, 0. Kaže, zaručnici su pozvani da žive čistoću u uzdržljivosti. Znači, zaručnici, oni koji ste se zaručili, čistoću u uzdržljivosti.
Druga stvar, bludnost. Šta je uopće bludnost? Kaže u katekizmu, bludnost je neuredna želja ili razuzdana naslada spolnog užitka. Spolni užitak moralno je neuredan kad se traži radi samog sebe, izdvojeno od svrhovitosti radnja i sjedinjenja. Dakle, kad ste u tom intimnom činu, koji je sveti čin, koji je Bog tako zamislio, kad ulazite u njega samo radi naslada spolnog užitka, on je neuredan, odnosno vi griješite bludno. 2.3.5.2, pod masturbacijom, odnosno samozadovoljavanjem, treba razumjeti svojevoljno uzbuđenje spolnih organa radi postizanja spolnog užitka. U skladu je sa stalnom predajom i crkveno učiteljstvo i moralni osjećaj vjernika, masturbaciji su bez kolebanja smatrali činom koji je u sebi i teško neuredan. Dakle, samozadovoljavanje. Ovo je više za mlade, a i za stare koji su bili nekad mladi, a nisu nikad to ispovedili. Znači, znate šta vam je kod grijeha nezgodno? Nema zastare. Znate, vi kad imate problem sa sudstvom, 5 godina nastupa zastara ili 10 godina nastupa zastara. Kod grijeha nema zastare. Kad god si ga napravio, on stoji kao temelj đavolske vlasti u tvom životu. Bludnost itekako ima veze s vašim obiteljima. I onda kad pogledate, vamo otac, majko, vamo bludnost. Pa to ima toliko materijala da đavo im može razarat naše obitelje. Zato i jesu obitelji u takvim problemima. Upravo zbog toga. Idemo dalje. Blud je tjelesno sjedinjenje slobodna muškarca i slobodne žene izvan braka. On se teško protivi dostojanstvu osoba i ljudske spolnosti koja je prirodno usmjerena bilo dobru supružnika, bilo rađanju i odgoju djece. Osim toga, to je teška sablazan kad se time kvare mladi. Govorili smo o tome spolnom činu, kako je on toliko snažan da ga je Bog zatvorio u sakrament kako bi ga zaštitio. Izvan sakramenta on je razarajuća sila, razarajuća snaga koja uništava i mlade i stare živote, onesposobljava vas za sakrament ženitbe, odnosno da vaš brak bude kako spada. Ali već sam rekao, to smo govorili već u 2 susreta na obiteljskom, možete poslušati. Pornografija, evo, ne treba se nešto puno o pornografiji pričat. Dakle, evo isto u katekizmu 2.3.5.4. Pornografija, znači te slike vrlo su opasne. Zašto? Nego onog trenutka kad vi prestanete s tim, te slike ostaju u vašoj glavi. Treba poslije proći jedno vrijeme čišćenja da se vi iščistite iz svih tih slika i svih tih gluposti. To je hrana za duh bludnosti. Prostitucija, evo, svakako spada u... Neće vam sad čitati, ali ima dosta slajdova, nemam puno vremena. Silovanje, također. Homoseksualnost spada u grijehe bludnosti. Rodoskvrnuće, intimne odnose između rođaka ili osoba u tazbinstvu, na razini koja između njih zabranjuje ženbu. Slobodna veza, to je danas nešto moderno. Slobodna veza postoji kad muškarac i žena odbijaju dati pravni, javni oblik vezi koja uključuje spolnu intimnost. Znači, ljudi žive kao u braku, a nisu u braku. Znači, imaju spolne odnose. To je svakako isto grijeh bludnosti koji nosi svoje nerede. Pedofilija, odnosi s maloljetnim osobama. Umjetna oplodnja. 2.3.7.6. Davanje spermije ženske gamete, posudba maternice, teško su nemoralne. Te tehnike inseminacija i heterologna umjetna oplodnja vrijeđaju pravo djeteta da bude rođeno od oca i majke koje poznaje i koji su međusobom vezani ženitbom. One su izdaja isključivog prava supružnika da postanu otac i majka samo jedno pomoću drugoga. Znači, katekizam Katoličke crkve. Ne treba tu ništa dodavati.
Kaže, iako su te tehnike inseminacije homologna umjetna oplodnja primjenjuju u krilu bračnog para, možda su manje štetne, ali ostaju moralno neprihvatljive. One odvajaju spolni čin od čina rađanja. Čin zasnivanja djetetova postojanja nije više čin kojim se dvije osobe daju jedna drugoj, već čin koji život i identitet zametka povjerava vlasti liječnika i biologa, uvodeći gospodovanje tehnike nad početkom i sudbinom ljudske osobe. Dakle, opet katekizam Katoličke crkve, opet nema rasprave. Idemo dalje. Kontracepcija je nešto o čemu se ne priča baš puno. Znači, to isto spada u grijehe bludnosti, pogotovo u braku, ili u kontracepcija prije braka, sve jedno vam je. U grijehu ste, dakle, prekinuti odnos, prezervativi, pilule, spirala, podvezivanje jajnika. Dakle, sve su to kontracepcijske metode koje nisu dozvoljene. Mada kaže, u Božjem naumu jest planiranje obitelji. Dakle, nije Bog protiv planiranja obitelji. Mada to planiranje ne smije biti sebično ili nekih sebičnih razloga. Ali planiranje obitelji je, jer Bog nije dao 30 plodnih dana, nego je dao par plodnih dana, a ovi neparni. Kako pogodite neparne dane, pa evo, preko Billingsove metode imate fertility care, imate personu, imate još, evo vi koji hoćete malo podrobnije, pogledajte na tom predavanju, raspitajte se. Ali svakako, prekinuti odnos, prezervativi, pilule, spirala, podvezivanje jajnika, dakle sve to spada, osim u iznimnim situacijama za koje moraš dobiti odobrenje svećenika, ti on kaže da ne znam koje su sad te situacije, nisam ulazio u to pravno, ali možete se raspitati, ali to su iznimne situacije, nije to situacija ono, znaš, pa evo, ne mogu se strpiti, pa evo, do petka, petak su tek neplodni dani, pa je to isto iznimna situacija, nije to iznimna situacija. I zadnja zapovjed koja nam je ostala, ne ukradi, kaže 2.4.5.3. katekizam. Sedma zapovjed zabranjuje krađu, krađa je nasilno prisvajanje tuđeg dobra protiv razumne volje vlasnika. I to nam je svima jasno, znači kad nasilno prisvajaš tuđe dobro protiv razumne volje, znači kad čovjek razumne volje vlasnika, to vam je krađa. I to ne treba puno objašnjavati. Međutim, ima je nešto što bi trebalo objašnjavati, odnosno kaže isto u katekizmu Sveti Ivan Zlatousti, gledajte ovo, snažno pripominje, ne dati siromasima da imaju udjela u našim vlastitim dobrima, znači okradati ih i oduzimati im život. Dobra koja držimo nisu naša nego njihova. Kad ne daš milostinju siromahu, ti si ga ukro. Ali rečeš, kako si ukro? Pa to su moje pare. Nisu to tvoje pare. To su njihove pare koje si ti zadržao. Kaže, dobra koja držimo nisu naša, nego njihova. Ovo piše u katekizmu Katoličke crkve, a Sveti Ivan Zlatousti je jedan od poznatih crkvenih naučitelja kojeg slave oba dvi crkve, i istočna i zapadna. Dakle, kad ne daš siromasima, evo mi sad tu skupljamo za hranu i to, i ti ne daš. Ti si ukro od tih siromaha. Zašto? Zato što je u Božjem promislu, svi ste vi, svi smo mi, u Božjem promislu upravitelji dobara koje imamo. Dakle, nismo vlasnici, nego upravitelji. I u tom upravljanju upravljamo povjerenim dobrima. Dakle, Bog nam je povjerio određena materijalna dobra i želi da ih mi upravljamo. I u tom upravljanju je zamislio između ostaloga i da se brinemo za siromahe. A mi se ne brinemo za siromahe. A to kaže da kradeš od siromaha. Zašto? Zato što je to Božji novac koji imaš, a i on ti daje da se brineš za siromahe, a ti se ne brineš. Ukro si to. Samo onaj koji drži sebe vlasnikom para, on će reći, ja sam to zaradio, ja to mogu to. Nije to tako Bog zamislio. Šta si ti zaradio? Ja sam sa 10 prstiju. Ko ti je dao 10 prstiju? To je moja pamet i inteligencija. Ko ti je dao pamet i inteligenciju? Ja sam kroz svoj život. Ko ti je dao život? Kaže Sveti Pavao, šta imaš? Šta imaš? Ko da nas pita ovdje? Šta imate, a da niste primili? Šta imaš? Nemaš ništa, sve si primio. Život si primio, sposobnost si primio, talent si primio, volju za rad si primio, mogućnost za rad si primio. Sve si primio, ništa nisi sam sebi dao. Sve si primio, od Boga si primio.
Šta se onda hvastaš, kaže Pavao, kao da nisi primio? Šta se onda ponašamo kao da nismo primili? Kao da smo mi vlasnici svog života, kao da smo mi vlasnici svoje inteligencije i sposobnosti, svojih talenata, kao da smo mi vlasnici para koje nam je povjereno. Nismo vlasnici, nego smo upravitelji. A jednog dana ćemo mi svi kao upravitelji stati pred onog vlasnika ko ti je povjerio život, reće šta si napravio sa svojim životom. Koji ti je povjerio talente, reće šta si napravio sa svojim talentima. Koji ti je povjerio materijalna blaga, reće šta si napravio sa svojim materijalnim blagom. Koji ti je povjerio duhovna blaga i karizma, reće šta si napravio sa svojim duhovnim blagom i karizmama. Dakle, ne da siromahu, kradeš od njih. Krađa od države, tu smo isto tanki. Rimljanima 13.6.7. Zato i poreze plaćajte, da službenici su Božji oni kojima se time bave. Dajte svakom što mu pripada, komu porez, porez, komu carina, carina, komu poštovanje, poštovanje, komu čast, čast. Kad ne plaćate porez, kad kupujete bez PDV-a, kad kupujete na crno, kad radite na crno, kad zapošljavate na crno, kradete od države. Kad kradeš od države, kršiš Božju zapovjed. Kad kršiš Božju zapovjed, izbijaš Boga iz svojih financija. Kad je Bog izbijen iz svojih financija, ne može se brini za tvoje financije. A jedina nada, jedino utočište u ovom nesigurnom je svijetu za materijalne potrebe je Božja providnost. Kaže Bog, ne budite zabrinuti ni za što. Kaže, zna Otac da se nebeski, da vam je to potrebno. Tražite kraljevstvo nebesko, sve će vam se nadodati. Dakle, jedina čvrsta stijena na kojoj možeš stati u ovom nesigurnom svijetu, u ovom nepravednom svijetu, je to da će se Bog briniti za tebe. I za šta ćeš jesti, šta ćeš obući i u čemu ćeš živjeti. Ali postoji uvjet, tražite kraljevstvo nebesko. Koji je uvjet? Da vršiš zapovjedi. Koje su zapovjedi između ostaga plaća poreze i carine? I sad ti ne poštuješ to i Bog ne može se brinuti za tebe. Izlazi iz tvoje sredine i ti ostaješ sam u nesigurnom svijetu bez jedinog utočišta Božje providnosti. Zašto? Pa zato što si uslijedio 25%, jesam izvezno 25% i nisam platio. Šta si zezno? Koga si zezno? Sebe si zezno. Onemogućio si Boga da se brine za tebe. To si napravio. A ko će se briniti ako se neće Bog briniti? Ko će se briniti Bog za tebe ako ne Bog? A Bog se želi briniti za tebe. Ali ne može. Mnogi su u materijalnim problemima. Zašto? A ne može se Bog pobriniti. Zašto? Pa toliko zapreka. Ne možemo kuću napraviti. Ha, srušila je majčina kletva. Nema ćaćinog blagoslova. Ha, jel bez tebe? Nije bez tebe. Kradeš od siromaha, kradeš od države, kradeš od Boga. Desetina za hram, kaže, jer ja, Jahve, ne mijenjam se, a vi se, sinovi Jakovljevi, mijenjate bez prestanka. Od vremena svojih otaca odstupate od mojih uredaba i ne čuvate ih. Kaže, vratite se meni, a ja ću se vratiti vama, govori Jahve nad vojskama. Pitate kako da se vratimo? Smije li čovjek prikraćivati Boga? Jer smije čovjek prikraćivati Boga? A vi mene prikraćujete, kaže Bog. Sam se sada Bog ovdje dođe u dvoranu i kaže, smije li čovjek prikraćivati Boga? Pa normalno da ne smije. Smiješ uskres čovjeku, a ne Bogu. Kaže, ali vi mene prikraćujete? I pitate u čemu te prikratismo? Kaže, u desetini i u prinosu. Udareni ste prokletstvom jer me prikraćujete vi sav narod. Dakle, davanje desetine, kradeš Boga. Opet ga izbijaš iz svoje sredine, opet izbijaš jedino utočište, Božju providnost koja se brine za tebe. Ti joj ne dopuštaš. Zašto? A kradeš ga. Ne daješ za hram, ne daješ za crkvu, ne daješ za Božje kraljevstvo. Ne daješ. Daš lipicanere, žute, kunu, dvi. To nije desetina. Kaže, nemaš. Pa zato i nemaš. Zašto nemaš? Kaže, donesite čitavu desetinu riznicu, da u mojoj kući bude hrane. Tada me iskušajte, govori Jahve nad vojskama. Neću li vam otvoriti ustave nebeske i neću li izlit na vas puno mjerom blagoslov? Dakle, otvorit će vam ustave nebeske, da izlije puno mjerom blagoslov. I druga stvar, neću li zbog vas zaprijetiti skakavcu da vam više ne kvari usjeva i da vam ne bude nerodna loza u polju, govori Jahve nad vojskama. Svi će vas narodi tada držati sretnima jer ćete biti zemlja blaženstava, govori Jahve nad vojskama.
skakavci, tu su vam svi ovi troškovi. To je ovo što plaćate lijekove, doktore puste. To je sve ovo nepredviđeno. Zašto? A krademo Boga. Oni koji ne daju desetinu. Kradeš Boga. I opet kršiš Božji zapis. I opet ne dopušta da se Bog brine za tebe. I opet još zapomažeš. Bože, pa kako ovo? Pa di ovo je nepravda? Je, nepravda je. Ali ti si je učinio. Ja, ali mi to ne gledamo. Mi gledamo da je kriza svugdje, pa i nas je pogodila. Ali kod Boga nema krize. Božja providnost ne ovisi o tome da li je ekonomsko tržište sad se popravilo ili se pokvarilo. A Bog je vlasnik svih dobara. On je sve stvorio. Na čudesan način se brine. Govorili smo isto tako 3,5 sata, o tome ne želim to, možete poslušati. Na čudesne načine se Bog brine. Plaće radnika, znači to je isto jasno. Neisplaćene plaće radnika vapiju nebo. Nepoštene podjele. Evo uzroka velikog prokletstva kod nas. U Bosni, mi smo iz Bosne, tamo ženska djeca nemaju pravo na ostavštinu. Ne znam, u Dalmaciji kaže da je isto tako, slično se uvrijedilo. Dakle, nepoštene podjele. Žensko dijete nije jednako vrijedno kao muško i ženska ne dobiva, makar 5 kuća bilo, ništa, sve bratu se ostavlja. Tako da je još jedan uzrok prokletstva. Ukrosi od svog brata, od svoje sestre. Oče, ti si posvađao brata i sestru jer si nepravedno sudio. I to se generacijama. Nije to od ove generacije. To je išlo i generaciju prije, i generaciju prije, i generaciju prije. Zamislite koliko nepravdi se u vašem rodu nakupilo po ovome. I onda kaže, kad dođe, sve dobro dok ne dođe podjela, kad dođe podjela dolaze svađe. A zašto dolaze? A pa zato što đavo ima prostora koliko god hoće. Toliko nepravdi, toliko nepoštenja, toliko srdžbe, ljutnje, bilo je i smrti i ubojstava, svega je bilo zbog zemlje. I to su tereti roda, uzroci prokletstva. Odmah ovdje u toj krađu kaže i ova zapovjed zadnja, ne poželi nikakvih tuđih stvari. Dakle, u onoj bludno smo zaboravili, ne poželi tuđeg ženbenog druga. Dakle, čak bludnost, ono, čak kad vidiš tuđu ženu, pogledaš je s požudom, već si sagriješio, kaže Isus. Kaže, ne poželi nikakvih tuđih stvari. Pa zašto ne poželi nikakvih? Ali on ima dobar auto. Ali kaže Isus, klonite se, čuvajte svake pohlepe. Koliko god neko obilovao, život mu nije onom što je posjeduje. Dakle, koliko god je obilova, koliko god mislite da oni koji su bogati njima je lipo, nije im lipo. Nema života doli u Bogu. A Bog nije ograničeno dobro. On nije to dobro kao što je neko auto. Kad je moje, nije tvoje. Ne može biti. Ako hoćeš da bude tvoje, moraš mi ga uzeti. Ali Bog nije ograničeno dobro. Ljubav nije ograničeno. Mir nije ograničeno dobro. Radost nije ograničeno dobro. A to su dobro za čim čezne naša duša. Znači, ne trebamo ih krast, ne trebamo zaviđati drugima. Zašto? Pa nama su dostupna. Kako su dostupna? Pa približi se Bogu. Pokaj se za svoje grijehe, dopusti da Bog uđe u tvoju sredinu i On će sve obnoviti. Ne moraš zaviđati drugima, krast u drugi ništa. Ne, Bog je izvor našeg života, naše radosti, našeg mira, naše punine, našeg smisla, našeg postojanja. A grijesi su zapreka do njega. Zato evo, kroz ove 3-4, sad smo završili svih 10 zapovjedi. Razmislite malo, poslušajte ako niste, pripremite se za kvalitetnu životnu ispovijed, ispovjedite se i vidjet ćete kako olakšanje će doći u vaše živote. Evo, neka tako bude po zagovoru Majke Marije i svih svetih duša iz naših rodova. Amen.